Kažu da ako želiš naživcirati Bosanca, samo kažeš burek od sira. Odmah će reći da tako što ne postoji, da je to sirnica, a ne burek od sira. Kao što mi je rekao jedan Bosanac, to je kao da naručiš viljamovku od breskve. Moramo riješiti jednom zauvijek dvojbu. Tko je u pravu, mi ili Bosanci? Slijedi borba nacija. Možemo li mi reći burek sa sirom ili je burek uvijek s mesom i tko je tu u pravu? Pa idemo od početka. U pravu su oni čije je to jelo, zar ne? Jel hrvatsko? Nije. Jel bosansko? Nije ni bosansko. Burek dolazi od riječi borek, koja dolazi pak od neke druge perzijske riječi, ali da ne ulazim u detalje, borek je turska riječ za pitu, a burek su najvjerovatnije od tamo i dovezli kod nas u ove naše krajeve. Ima ga svaka država Bliskog istoka, Anatolije, bivšeg Otomanskog carstva. U Turskoj postoji burek sa sirom, burek sa fetom i zelenjavom, burek s krumpirom, burek s mesom, burek s janjećim kockicama i tako dalje. Pa ako u Turskoj postoji burek sa sirom, u Albaniji bajrek sa sirom, u Grčkoj bureki, u Tunisu brik, u Izraelu burekas, zašto onda mi ne bi imali burek sa sirom? Jer unatoč protivljenju naših susjeda Bosanaca, burek u originalu je pita i može biti i sa sirom i sa mesom. Dakle, naša presuda je da je burek sa sirom točan i regularan izraz. Naravno, ako si u Rimu, ponašaj se kao Rimljani, i ako si u Sarajevu, znaj, kod njih burek je samo s mesom, i ako naručiš burek sa sirom, moguće je da ćeš dobiti burek sa mesom i onda nešto malo sira sa strane.